ovako, između centra doktora Ivana Šretera je predao jučer 11. kaznenu prijavu za logor Aleksinac. Siguran sam da niko od vas novinara ne zna ni gdje je to, ni što je to. To je jedan rudnik u Srbiji gdje su odvoženi branitelji i gdje ih je dosta istradalo. Kompletnu dokumentaciju sam predao na DORH sa konkretnim imenima ljudi koji su organizirali prijevoz JNA oficira koji su organizirali prijevoz i odveli te ljude. Neki su završili kasnije u logoru u Nišu, kao što sam i ja završio, ali neki su, nažalost, ostali u tom rudniku do dana današnjeg. To je jedna stvar. Druga stvar, centar doktora Ivana Šretera je prije 5 dana, u stvari, ja sam pozvao SOU, pozvao sam krim policiju. Našli smo se u istočnoj Slavoniji i odveo sam ih do mjesta gdje postoji velika indicija masovne grobnice. Samo hoću reći, i niti s ovim hoću politički mahat, obavijestio sam sve institucije ove države koje sam trebao obavijestiti, reagirali su odma. Mislim, kako sam dobio informaciju od njih, da sutra počinje iskapanje. Neću reći lokaciju, namjerno, ne iz toga da ne bi se stvaralo tamo i medijski pritisak i ovo, ali glavno, znači sa predanim radom, sa godinu i 3 mjeseca, sa pomoći samo ljudi koji pomažu mi kao centru doktora Ivana Šretera i sa jako malim brojem ljudi, a to sam ja i možda još 2 čovjeka oko mene, vidite što se može napraviti. Napraviti više nego što je DORH napravio u zadnjih 15 godina i doći do saznanja o masovnoj grobnici. To se vidi da se može, ako hoćete, ako imate volje, ako imate htjenja i ako vam je do toga stalo. Meni je do toga izuzetno stalo. I zato neću politizirati s ovim. Ovo nije za predizborno mahanje, ne pada mi na pamet to koristiti, niti govoriti točnu lokaciju, ali glavno državne institucije su obavještene i rade svoj posao, odreagirale su brzo i ja im se ovim putem zahvaljujem i SOA-i i policiji. Da će obitelji naći svoj mir, da će se izvaditi ljudi. Pričao sam i sa policijom, sa SOA-om i sa potpredsjednikom vlade nakon par dana, Tomom Medvedom. Nitko me nije pitao kako sam to napravio, kako sam uspio, na kraju krajeva, jer to mene nešto košta. Kad uzmemo koje oni novce bacaju na sve strane u ovoj državi, ja sam ovo napravio zahvaljujući svojim upornim radom i zahvaljujući, neću sad slagat, 10 ljudi, među njima je Mario Radić, koji su mi njegove firme pomogle na račun centra, i još, kažem, 10 ljudi, i malih uplata od običnih malih ljudi. I ja sam to uspio napraviti, sustav nije napravio. Znači, nije napravila država, nije napravila policija, nije napravila ovo, nisu uspjeli napraviti to što sam napravio godinu dana. To samo pokazuje koliko se može napraviti jedan čovjek kad zna što hoće i kako hoće. Sad zamislite da sam imao cijeli sustav na raspolaganju, da mogu dirigirati i upravljati s takvim sustavom, ja mislim da bi pitanje nestalih davnih dana bilo riješeno, da bi pitanje ratnih zločina davnih dana bilo riješeno i da bi pitanje silovanih žena davnih dana bilo riješeno, da bi odgovorni bili iza rešetaka i bili tamo gdje treba, kako god se oni zvali, kakve god nacionalnosti bili, ja kad govorim za nestale, ja tu podrazumijam sve ljude koji su negdje zakopani po smećima, po njivama, a kako se oni zovu, stvarno me ne zanima. Mrtav čovjek nikom ne smeta. Mrtav čovjek mora imati dostojanstven svoj grob, da obitelj može doći i upaliti svijeću. To je sve što me zanima, a kažem, nacionalnost, uniformu koju je nosio, to me stvarno ne zanima.